Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Zlato ravnice. I ovoga puta pripremili smo vam zanimljive teme. Prije svega ćemo vam predstaviti mogućnosti financiranja poljoprivrednih investicija putem europskog novca ili pak putem bankovnih zajmova. Nakon toga vas vodimo na jedan prosvjed, onda odlazimo u voćnjak i na kraju emisiju završavamo u lovištima Osječko-baranjske županije. Na Ekonomskom fakultetu u Osijeku organiziran je Agri Business Day, a cilj je bio povezivanje poduzeća koja se bave poljoprivrednom djelatnošću kako bi saznali koje su sve mogućnosti financiranja njihovih investicija putem europskog novca ili pak putem bankovnih zajmova. Ovdje je također zaključeno i kako su budućnost hrvatske poljoprivrede mladi poljoprivrednici, no kako bi se oni mogli razvijati potrebno je riješiti veliki problem raspolaganja državnim poljoprivrednim zemljištem. 10 godina nakon ulaska Hrvatske u Europsku uniju jasnije se vide pozitivni učinci zajedničke poljoprivredne politike EU, posebice kroz rast vrijednosti nacionalne poljoprivredne proizvodnje. To se ne vidi samo zbog toga što su rasle cijene, nego se vidi recimo u našoj izvoznoj konkurentnosti i to je jako bitno. Mi smo značajno unaprijedili izvoznu konkurentnost hrvatske poljoprivrede. Ona danas čini 15% ukupnog robnog izvoza Republike Hrvatske. I mislim da to pokazuje da nama i konkurentnost raste u nekim sektorima. Nažalost, ima sektora u kojima imamo jako puno još izazova. To se vidi naravno u sektoru mljekarstva na prvom mjestu, a onda evo imamo problema malo sada i u proizvodnji šećerne repe i inače, mislim, bit će jako puno novih izazova vezano uz zajedničku poljoprivrednu politiku u narednom razdoblju, jako puno novih agrookolišnih mjera koje sada poljoprivredni proizvođači moraju u svojim praksama još više uzeti u obzir, ali to čini i dodatne prilike, znači te nove zelena arhitektura donosi jako puno novih prilika za poljoprivredu. Mislim da financijske omotnice su također na nivou otprilike onoga što smo imali do sada i poljoprivredni proizvođači su znatno spremni prihvaćati ta pravila, već smo naučili smo ipak u ovom 10-godišnjem razdoblju kako najbolje koristiti sredstva koja su nam na raspolaganju. No kako bi hrvatska poljoprivreda maksimalno iskoristila svoje prednosti, treba se uhvatiti u koštac sa velikim problemima, kao što je neriješeno pitanje raspolaganja državnim poljoprivrednim zemljištem. Mislim da je to jedan od naših ključnih problema, da imamo često izmjene zakona, imali smo 19 puta izmjene u Novoj Hrvatskoj, 5 puta suštinski. Nažalost, ova dva programska razdoblja od 14. mi imamo najviše posla i zapravo dosta energije trošimo na zakonski okvir koji još uvijek nije uređen. Dakle, još uvijek se programi završavaju na lokalnoj upravi i vrlo je neizvjesna budućnost i osnovni resurs. Ja mislim da to svim poljoprivrednici, bilo kojim razine, da li su OPG i fizička lica, osobe ili su veliki pravni subjekti, imaju ozbiljne izazove, pa i prošle jesen je bila cijela pomutnja jer su istekli ugovori, nije nađeno rješenje prelazno i tek sad mislim da je u javnoj raspravi da će se napravi neko privremeno rješenje. S druge strane, zaista okvir ili omotnica je dosta izdašna po mojoj procjeni, do 27. a već 10 godina, i zbog svih tih nesigurnosti pitanja da li ćemo to sve skupa do kraja iskoristiti te mogućnosti koje imamo. Ali bez obzira, dakle, mi ipak proizvodimo preko 20 milijardi kuna hrane, 21. rezultat 26 miliona i nadam se da će to rasti. Da li ćemo ostvariti taj cilj od 30 milijardi, to je sad u ovom trenutku teško reći, ali da bi to ostvarili u istinu moramo, dakle, intenzivirati ulaganje, jer poljoprivreda je visoko kapitalna djelatnost sa sporim povratkom. Iako rezultati zadnje 2 godine u poljoprivredi se rekli da je taj povrat i nešto brži, ali ako gledamo duži period je nešto i sporiji. Dakle, s druge strane, mi neke infrastrukturne objekte koje smo trebali raditi ili cijelu infrastrukturu od navodnjavanja, hladnjača smo tu na dnu Europe. Tu smo loši i od susjednih zemalja ovdje naših u okruženju sa tih 26.000 hektara navodnjavanja, što je 2% površina, što je daleko ispod svih europskih razina. S druge strane, možda nemamo do kraja jasnu strategiju šta s tom poljoprivredom, nemamo regionalizaciju, šta bi gdje favorizirali, šta bi kakvu infrastrukturu radili ako se odredimo da je, ne znam, Virovitička županija za paprike, ne znam, dobra ili za nešto drugo, po voće, zašto tamo onda ne bi takvu infrastrukturu radili od navodnjavanja, hladnjača, rješavali pitanje distribucije, udruženja. Dakle, poljoprivreda ima
dosta svojih izazova, rezultat proizvodnje nije katastrofalan, nije loš i ja tu vidim zaista priliku. I s druge strane, nije loše da se veći broj mladih ljudi uključuje u poljoprivredu, to je sad negdje oko 14,2%, iako je jedan od problema naše poljoprivrede, ja sam zapravo puno želim reći, je i taj starosna dob naših proizvođača koji rade i to uključivanje mladih ljudi, ono znači donošenje i novih znanja, novih rješenja, donošenje nove energije, dakle i motivacije da stvari mijenjaju, a da ne ideš po uhodanoj šemi i kolosijeku koji si naučio već godinama. Dakle, ja mislim da mi imamo dobru priliku. Istok Hrvatske ima sve predispozicije postati središte poljoprivredne proizvodnje, zaključeno je na Agribusiness Dayu na Ekonomskom fakultetu u Osijeku. Tema je više ekonomski, dakle orijentirana tema je financiranje u poljoprivredi, korištenje EU fondova, korištenje nacionalnih programa podrške i sve ono što može doprinijeti razvoju hrvatske poljoprivrede. Osijek kao središte poljoprivredne regije zasigurno ima i svoje interese i radi u boljitak hrvatske poljoprivrede. Evo tu ću možda samo spomenuti one strateške projekte koje ćemo ostvariti ili vrlo kratkom roku ostvariti. To je prije ne manje od mjesec dana otvoren regionalni distribucijski centar, odnosno evo ovaj mjesec za koji dan otvorit ćemo i gospodarski centar. Upravo između ostaloga i u službi poljoprivrede. Svakako i poljoprivreda kao jedna od najznačajnijih grana gospodarskih kod nas u našoj županiji ima zasluženo mjesto i Osječko-baranjska županija isto tako daje brojne potpore i poljoprivrednicima, ali i svima onima koji žele stvarati dodatnu gospodarsku aktivnost i otvarati nova radna mjesta, jer znamo i sami da je svako novo radno mjesto ključ razvoja i naše županije i gradova. Za bolju iskorištenost gospodarskog potencijala poljoprivredne proizvodnje značajan je i udio mladih poljoprivrednika kojima je to primarna djelatnost. Prepreka je naravno financiranje, kako doći do prvih hektara, kako doći do prve mehanizacije, znači nekog postrojenja. Jer nakon toga kada se taj prvi korak pređe, onda imamo tu sada 50.000, odnosno pardon, sada 75.000 euro na ovom programskom razdoblju za mlade poljoprivrednike, što je naravno dobro jer je povećanje, što je s druge strane malo i lošije, s obzirom da će manji broj korisnika moći dobiti tu potporu. Isto tako 2% top upa se nastavlja, znači za prvih 50 hektara za mlade. I tako, to su neke prepreke koje se trebaju preći, koje se nisu riješile u zadnjem programskom razdoblju. Trebamo puno više ljudi u poljoprivredu, znači ne samo prebacivanje sa starih na mlade, nego trebamo iz raznih sektora ljude koji se zapravo bave biznisom i shvaćaju poljoprivredu kao biznis. Znači, pogotovo za mlade gdje imate manje hektara, pa je bitno razvijati i nove proizvode, razvijati neke proizvode za niche market i jednostavno okrenuti se nekim drugim proizvodnjama koje su profitabilnije. Potrebno je osigurati infrastrukturu kako bi mladi poljoprivrednici imali motiva ući u do sada problematične sektore proizvodnje. Ima dobrih primjera iz drugih zemalja Europe gdje su radili ajmo to tako nazvati, projekte, pokuse, gdje su pripremili sve kako bi ljudi mogli otići na područja gdje je stočarstvo bitno. Znači gdje je moguće provesti stočarsku proizvodnju i omogućili na tim područjima razvoj neke zajednice. Znači teško da trenutno da ćemo mi sada očekivati da će nekog ulazi u poljoprivredu, sada otići iz nekih gradova, sada u Liku se preseliti bez nekakve infrastrukture. Moguće je, ima ljudi, imamo dobrih stvarno primjera, ali da bi se to na ozbiljnoj razini napravilo, treba tu velika infrastrukturna pomoć, ajmo reći, i sve zajedno se posložiti da bi se organizirala neke, ajmo reći, tako poljoprivredne zajednice. Gledajući ovako problem unazad 30 godina, prvi je i dalje rješavanje poljoprivrednog zemljišta, zakupa i među mladima i među starima i među onima koji imaju profitabilnu proizvodnju, a opet ostaje bez zemlje. Nisam vam tu stručan, ali mogu dati neko svoje mišljenje. Imamo jako puno zemlje koja je neiskorištena. Mi cijelo vrijeme prebačemo, premećemo i šupljeg u praznu zemlju koja se obrađuje. Treba jednostavno utilizirati tu zemlju koja je neiskorištena, stoji već, kako smo rekli, koliko je niz desetaka godina i to staviti u funkciju. I onda to omogućiti ljudima da se koristi i da se širi proizvodnja, a ne da cijelo vrijeme stojimo u jednom, ajmo reći, bazenu zemlje koje se koristi i prebacuju s jednih poljoprivrednika na druge, gdje dolazi do problema, do raznih borbi i slično. A što se tiče isto tako, treba i poljoprivredne zemljište koje se ne koristi, da li su tu neki porezi, to ima naravno rješenja, kako bi se i dalo u najam, da bi recimo mladi poljoprivrednici mogli za neku normalnu cijenu iznajmiti, pokrenuti poslovanje i onda se iz toga razviti.
Infrastrukturna ulaganja trebala bi biti planirana strategijom poljoprivrede u kojoj se sada predviđa kako će do 2030. doći do povećanja vrijednosti poljoprivredne proizvodnje na 4 milijarde eura godišnje. U Čepinu je 20 poljoprivrednika održalo prosvjed, došli su traktorima pred općinsku upravu zbog, kako tvrde, nezakonito provedenog natječaja za raspolaganje državnim poljoprivrednim zemljištem. Nezadovoljni čepinski poljoprivrednici, uglavnom mlađi, simbolično su dovezli svoje traktore ispred općine Čepin, požalivši se na netransparentnost pripodjelnih poljoprivrednih površina u zakup. Osjećaju se zakinutima, te prozivaju načelnika općine da je pri natječaju pogodovao sebi te članovima svoje uže obitelji i prijateljima. Nezadovoljni smo kompletnim natječajem, poljoprivrednim natječajem u općini Čepin koji je završen u prvoj fazi. Natječaj je završen što se tiče same općine Čepin. Mislim da je natječaj toliko iskompromitiran da se mora poništiti u cijelosti. Od početka ćemo krenuti. Znači, komisija koja je dodjeljivala zemlju bila je najmanju sukobu interesa. Dva vladajuća vijećnika su dodjeljivala zemlju uz još tri člana iz komisije. Jedan od tih članova radi je pravnik u komunalnom poduzeću općine Čepin. Bavim se ratarstvom i tovom junadi. Prijavio sam se na natječaj u općini Čepin za državnu zemlju, međutim nisam dobio ni hektra. I zato smo danas ovdje, nadamo se da će se nešto promijeniti, a vidjet ćemo rezultat tog svega. Poljoprivreda mi je primarna djelatnost. Zašto ste danas ovdje, zašto prosvjedujete, što vas je zapravo najviše iživciralo? Pa nismo zadovoljni kako se ta zemlja podijelila, jer su dobivali ljudi koji nemaju nikakve veze sa zemljom. A mi koji radimo zemljom nismo dobili ništa. 134 hektara, obrađujem 20 godina, živim od poljoprivrede, zapošljavam ljude, imam 100 hektara trajnih nasada, nisam se ni na jednu drugu parcelu natjecao. Znači, natjecao sam se samo na čestice koje obrađujem, što sam sebe doveo u nepogodan položaj. Da mi se jedan stočar javio na moju česticu, ja bi ostao bez zemlje. Načelnik Tonkovac pošto je demantirao sva prozivanja, ističući kako je natječaj provjerila zakonski imenovana komisija, koja je od 151 ponuđača zaprimila ponude za ukupno 341 česticu općinskog zemljišta. 341 čestica, da, 151 ponuđač. 3300 hektara poljoprivrednog zemljišta. Povjerenstvo je bilo u sastavu dva vijećnika, pravnik, agronom i geodeta. Agronom nije samo agronom, nego je i gospodin, inače sudski vještak. Cijelu svoju karijeru je proveo kao i sudski vještak. Tako da povjerenstvo za dodjelu poljoprivrednog zemljišta je stvarno to, ja smatram, odradilo sve po zakonu, a vidite, uvijek će biti nezadovoljni. Od 150 ponuđača, 62 je ispunilo sve kriterije. Na potezu je sada Osječko-baranjska županija, koja se u roku 30 dana od zaprimanja dokumentacije mora očitovati o ispravnosti podijeljenih čestica u zakup na 5 ili 25 godina, a potom odobrenu dokumentaciju preuzima na razmatranje i konačno usvajanje resorno ministarstvo poljoprivrede. Procjenjuje se kako će ova cijela zakonska procedura biti okončana do ljeta. U sjeni velike pustolovine u Europu je zajedno s hrabrim istraživačem doplovila jedna ukrasna biljka – kukuruz. Taj podvig bio je povod nove velike avanture koja traje i danas. I kod nas, u Osijeku. OS hibridi kukuruza. Sada pričom odlazimo u voćnjake i kod voćara koji su u velikom problemu. Naime, zima je bila blaga u veljači i u ožujku. Imali smo temperature i do 20 celzijevih stupnjeva. Onda je došao travanj i došli su i minusi u voćnjake koji opet mogu napraviti velike štete.
Globalne klimatske promjene uzimaju sve više maha, pa su u Hrvatskoj i ovog proljeća sve izraženije pojave ranojutarnjih mraziva koji prijeti domaćoj voćarskoj proizvodnji. Posebno su na udaru koštunjičave voćne vrste. Već u zadnjih par godina zaista jako smo zabrinuti za stanje voćnjaka u ovoj fazi. Ovo je fenofaza ili početka cvjetanja ili pri kraju cvjetanja ili nekako već u pola cvjetanja pojedinih voćnih vrsta. Posebno su osjetljive koštičave voćke. Međutim, evo i kruške su rane procvjetale, već ranije sorte. Vidite, noćas je bilo negdje -2, negdje -3. Ovo je već treća minus fronta jedna koja nam dolazi u zadnjih mjesec dana, a kad su se već ili pupovi otvorili, ali ovo je najosjetljivija faza za sve voćne vrste. Početak cvjetanja i precvjetavanje je završetak cvjetanja i formiranje možda malih zametnutih plodova. Najosjetljivije je trenutak i sad, ovih dana smo baš najzabrinutiji, šta će se sve to desiti. Zabrinutost je kod svi voćara i koji imaju jabuke i kruške i marelice i šljive i apsolutno sve, jer je u pojedinim fenofazama su svi jako osjetljivi. Još je rano procjenjivati moguće štete, ali je sigurno kako će ih biti. Mora se završiti ovo razdoblje mrazeva, pa ćemo vidjeti šta se od toga... Prošlo godinu sam i plodovi koji su se uspjeli oploditi, pa su se posle, voćke su ih poslije odbacile. Tako da teško je sada prognozu napraviti, ali definitivno velike štete će biti. Na pojedinim dijelovima, ima dijelova Hrvatske gdje već sada govore naši voćari da 80% će biti štete od mrazeva. Sve ovisi o mikrolokaciji. Vi ovdje na 2-3 km razlike nadmorska visina može biti po 10 metara ili je nekakva depresija. Vrlo je bitno i koliko traje pojedini ranojutarnji mraz, ističe Zorić. Nije isto kad imate -2 ujutro mraza i koji traje samo sat vremena, što je recimo danas bilo, pa se sve nadamo da nije bilo dugotrajnije. I velika razlika kad imate -2 koji traje po 4-5 sati, to je velika razlika, velika razlika u štetama. Ovaj prvi dio može napraviti štetu možda samo 20%, ali ovaj drugi dio, ako je to dugotrajnije, pa to traje 4-5 sati, znači ujutro 4 pa do 8-9, onda to može učiniti jako velike. I manja temperatura od -2 može naštetiti jako puno cvijetu ili zametnutom plodu. Iako su voćari, posebice oni s većim površinama i većim brojem stabala, počeli koristiti sustave zaštite orošavanjem ili vjetrenjačama, niske jutarnje temperature svejedno prijete. Postoji dva, tri načina zaštite protiv mrazeva, ovih kasnih proljetnih. Njihova učinkovitost je tako, nikad nije 100%. Neki imaju antifrost sustave, naše kolege, onda koji imaju antifrost sustave, neki kolege su ostale bez vode u akumulacijama ili u podzemnim bunarima i opet nisu mogli koristiti. Primjer jedan. Dosta se dobro pokazale vjetrenjače koje miješaju topli zrak koji je na 2 metra visine, zrak po 2-3 stupnja razlika je. On ima funkciju miješanja i nešto se spasi i od toga. Zadnjih 4-5 godina stalno prijete proljetni mrazvi, što je u prethodnom periodu bilo puno rijeđa klimatska pojava. Mi smo u zadnjih 20 godina, evo ja koliko imamo, mi voćarstvo pamtimo, samo jedan ili dva mraza da smo imali u zadnjih 15 godina. A sada, evo, u zadnjih 5 godina imamo svake godine imamo nekakve situacije gdje strepimo šta ćemo, da li ćemo ostati bez 50% uroda ili 80% ili 20%. Tako da je svaka godina, ove godine nose nešto svoje, nešto novo i jednostavno se prilagođavamo, jako teško se prilagođavamo. U Hrvatskoj je trenutačno oko 6200 hektara pod voćnjacima, ali Zorić ističe kako se zbog sve češćih štetnih klimatskih promjena te površine sustavno smanjuju. Za Osječko-baranjsku županiju posljednjih godina mnogi kažu kako je perjanica kontinentalnog turizma. A sada će to moći biti i na još bolji način. Naime, ove godine Osječko-baranjska županija trebala bi u potpunosti biti razminirana, što otvara perspektive za razvoj elitnog lovačkog turizma. Zemlja s turističkim potencijalom kakvog Hrvatska ima ne smije gubiti vrijeme već osvajati stalno nove goste. Slavonija u tom smislu velikim koracima grabi naprijed, a za ponuditi ima u obilju onoga što moderni gosti iznimno vole, autentični lokalni doživljaj, prirodu i sigurnost. U samo nekoliko godina ovaj se kraj Hrvatske izgradio u destinaciju koja se preporučuje i posjećuje. I zaista je zadovoljstvo nakon evo DKT-a
prije 4-5 godina vidjeti ogroman korak naprijed i na tome čestitam svima koji su dali doprinos u tom smislu, budući da je danas Osječko-baranjska županija jedna od perjanica kontinentalnog turizma Hrvatske. No turistička ponuda ovoga je područja u jednom svojem dijelu ipak trpjela nemogućnost snažnijeg razvoja zbog zaostalih minskih polja. Radi se o lovnom turizmu koji je razvijen, ali ne još onoliko koliko bi mogao biti. Veliki broj gosti u strani dolazi, ali nemojte zaboraviti da veliki broj naših lovaca diljem Hrvatske dolazi ovdje u ovoga jesenskim i zimskim mjesecima, što lov na jelena, što na divu svinju i na kraju krava i na patke. Ovo su počvana područja, tako da tu nekih ograničenja bude u budućnosti, ali nadamo se da ćemo to sve uspjeti ovoga prevladati i da ćemo doista ponuditi ono što lovci, što naše članice lovačka društva mogu ovoga dati i u turističkom i u gastronomskom i u svakom drugom pogledu, a vezano je uz lov. Lovnom turizmu, naime, ove se godine otvaraju konačno novi horizonti na ovom području, budući da se broje dani kada će i službeno Osječko-baranjska županija biti skinuta s popisa minski sumnjivih. To je da će ove godine Osječko-baranjska županija biti u potpunosti razminirana i više neće postojati niti na jednom kvadratnom metru rizik ili opasnosti da bi netko stradao od mine koje su ostale i zaostale, preostale iz Domovinskog rata. Podatak da ste sasvim sigurni je sigurno dragocjen podatak za sigurnost turista. A to za lovni turizam znači raspoloživa sva lovišta na terenu i velike površine oslobođene za dolazak i boravak gostiju. A oni su u lovnom turizmu, treba se reći, dubljeg džepa i spremni platiti puno višu uslugu nego ona to trenutno kod nas jeste. Hrvatski lovački savez, naš županijski savez ovdje, na svakom slučaju od razminiravanja evo dobivamo jednu sigurnu destinaciju što se tiče prvenstveno naših lovaca, ali i gosti koji dolaze. Županijski savez ovdje u Osječko-baranjskoj ima preko 3000 lovaca, ima najviše lovačkih udruga, čak 101, 105 lovišta, tako da po tome su značajno najbrojniji. Destinacija su sigurno ovoga turistički najatraktivnija, prvenstveno zbog lova jelena. Naravno da tu nije samo vezano uz lov i sam odstrel, nego nam je želja, što je evo rekao i direktor turističke zajednice, da povećamo kapacitete i proširimo tu ponudu, znači ne samo na lovce, nego i na njihove obitelji i njihove prijatelje. Oni su to spremni platiti, mi to nažalost ovoga ovdje trenutno i ovdje pa i u drugim, na drugim lovačkim destinacijama ne možemo ponuditi. Osim nešto objekata šuma, velim, sve dalje ovoga je daleko ispod te njihove razine. Svako lovište ima svoj cjenik, poznate su cijene usluga, smještaja, hrane, lovne pratnje. Pri tome je naglašeno da lovni turizam ne znači samo odstrel, nego obuhvaća i rekreativni ribolov, bird watching, gastronomiju i sve drugo. Lovni turizam kao takav nije samo lov i puška na ramenu i odlazak u lov na trofej životinje, nego govorimo o drugim, puno drugim sekundarnim lovnim aktivnostima koje mogu privući i dovesti ovdje turiste. Ideja je sada da se u narednom razdoblju počne raditi na dizanju kvalitete usluge i ponude za cjelogodišnji lovni turizam. I to ne samo u samoj lovnoj sezoni koja je sama po sebi vrlo kratka i traje samo 3 mjeseca. Kako čeke, lovačke kuće i druge sadržaje staviti u cjelogodišnju funkciju, pokušat će se osmisliti upravo u Osječko-baranjskoj županiji, koja će poslužiti za provedbu ovog pilot projekta na razini cijele Hrvatske. Pričamo o lovištima Osječko-baranjske županije koja su veliki potencijal za razvoj elitnog turizma. Došli smo do kraja još jednog izdanja emisije Zlato ravnice. Ugodan vam pozdrav do sljedećeg susreta koji zakazujemo točno za tjedan dana.